Ништо, нема ни пиеш. Ништо само глупо. Па нечу. Аз се прекрасичи. Хвала ви, ако значи, ако честно. Дарите ми се добро. Ајде, ајде. Да, добро нам дошло. Dobrodošli u Mostar na svečanost otvaranja 18. Međunarodnog sajma gospodarstva. U sklopu 5 sajamskih dana do 18. travnja i predstavljanja više od 700 sajamskih izlagača iz 20 država svijeta bit će upriličene i tradicionalne podsajamske manifestacije. 7. sajam turizma, 13. sajam vina i vinogradarske opreme, 13. sajam knjige i grafičke industrije, 3. sajam informacijske tehnologije i prvi puta sajam drvne industrije. Vašoj pozornosti preporučamo i mnoštvo poslovno korisnih tematskih konferencija, stručnih skupova i okruglih stolova, o čemu vas i ovoga puta precizno informamo u našem sajamskom vodiču kojega ste, vjerujem, već prelistali. Ponosni smo zbog nastavka prakse organiziranja sajamske manifestacije uz zemlju partner i raduje nas činjenica da je to ove godine Tajvan. Daleko istočna, otočna i gospodarski vrlo razvijena zemlja, osma po konkurentnosti u svijetu sa snažnom trgovinom i rastućim investicijskim, informacijsko-tehnološkim istraživačkim mogućnostima. Nakon 3 godine sudjelovanja izlagača iz te zemlje na našem sajmu na red je došla izrazitija suradnja, a to držimo našim značajnim prinosom u gospodarskom povezivanju Bosne i Hercegovine i Tajvana, kao i stvaranju boljih preduvjeta za naše izvozno orijentirane gospodarske čimbenike. Iznova i s posebnim poštovanjem zahvaljujem na vašu nazočnost, na svečanosti otvaranja sajma i želim vam uspješan nastup i boravak i na sajmu i u našem Mostaru. Hvala vam i svako vam dobro želim. Even though bilateral trade between Taiwan and Bosnia and Herzegovina grew an impressive 65% in 2014, our trade with the Balkan area as a whole still has a lot of room for growth. Major trade items with the Bosnia and Herzegovina include metal products, electronic storage, textiles, and wood products, among others. This year, there are 18 Taiwanese companies present at the fair, compared with only 7 from 3 years ago. And past experience showed that Mostar is definitely the place to be for people wanting to do business in the region. Iako je bilateralna trgovina između Tajvana i Bosne i Hercegovine impresivno rasla od 65% u 2014. godini, naša trgovina sa Balkanom u cjelini ima još puno prostora za rast. Glavna trgovina sa Bosnom i Hercegovinom između ostalog uključuje trgovinu metalom, elektroničkim proizvodima, tekstilom te proizvode od drveta. Ove godine postoji čak 18 tajvanskih tvrtki koji sudjeluju na sajmu, u poređenju sa samo 7 tvrtki od prije 3 godine. Sva iskustva pokazuju da je Mostar definitivno mjesto za ljude koji žele poslovati u ovoj regiji. There are some similarities between Bosnia and Herzegovina and Taiwan's trajectories of economic development. Both of our countries have a host of small and medium-sized enterprises.
that form the backbone of our economies. Both our countries have seen brave entrepreneurs investing in production that helps strengthen our country's economic foundation. Both of our countries are reaping benefits in terms of infrastructure development and economic growth. Postoji nekoliko sličnosti između razvoja gospodarstva Bosne i Hercegovine i Tajvana. Obje zemlje imaju domaća, mala i srednja poduzeća, koja čine kičmu naših ekonomija. Obje zemlje imaju hrabre poduzetnike koji ulažu u proizvodnju i koja pomaže jačanju gospodarskih temelja naših zemalja. Obje naše zemlje ovim potiču razvoj infrastrukture i gospodarstva. Kada je predsjedništvo dobilo molbu da se prihvati pokroviteljstva nad održavanjem ovog sajma, mi smo to zajednički sa zadovoljstvom uradili i to iz dva razloga. Jedan, što je Mostarski sajam postao najozbiljnija sajamska manifestacija u Bosni i Hercegovini, sajam koji traje u punih 18 godina, koji zahvaljujući entuzijazmu malog tima koji vodi direktorica, ali i podršci svih ključnih ljudi političkog života Hercegovine, Mostara i Bosne i Hercegovine, uspjeo je da okupi i u teškim vremenima veliki broj izlagača. Okupi 700 izlagača u godini krize, u godini u kojoj nije lako baviti se privrednim aktivnostima, privredom, ekonomijom, je veliki uspjeh. Drugi razlog zašto smo se prihvatili pokroviteljstva jeste što se ovaj sajam održava u Mostaru, u gradu koji treba i mora postati i dobiti mjesto koje zaslužuje, mjesto jednog od ključnih gradova, ekonomskog života, ali i kulturnog života u Bosni i Hercegovini. I pokroviteljstvo nad ovakvim manifestacijama jeste znak zainteresovanosti predsjedništva da u tome pomogne. Svi skupa se privredom više moramo baviti nego do sada, jer od privrede se živi, da stvaramo povoljniji privredni ambijent, da smanjujemo poreze, da jednostavno učinimo sve što možemo da se više investira, više radi, da se više ljudi zapošljava. Manifestacije kao što je ova, tome će sigurno doprinijeti. Upravo zato što ovo očekujemo i od Mostarskog sajma, ja zaista imam onako iskreno zadovoljstvo da u svoje ime, ali u ime predsjedništva, proglasim 18. Međunarodni sajam privrede otvorenim i svima zaželim puno dobrih poslovnih rezultata i nadam se puno dobrih ugovora koje će se desiti na Mostaru. Hvala vam još jednom.